Zbog različitih razloga koji su u cijelosti jasni samo onima koji se problematika najizravnije dotiče, zaseok Kosovo u Gučoj gori zimi je prazan. Uostalom, u cijelosti su obnovljene samo 3 kuće, još ih je 5 nekada dobilo samo krov. Ostali su vlasnici, pritisnuti općim siromaštvom i borbom za puko preživljavanje, sami krpili svoje prijeratne domove. S tom njihovom mukom netko se teško poigrava. Uostalom, najbolje je poslušati Antu Nike Miškovića i sve će biti jasno. Evo vidite što je s njom. Ja sam je poslije rata obnovio. Svojim sredstvima? Sve sam učinio, uradio, kupaona, soba, kupaona, sve. Evo sad nemam ništa. A ko mi to čini? Ne mogu shvat ko mi to čini. U kuća je bila oslučana. U nidi, spavaj, prispavaj, odmori se. Bilo je, iskreno vam kažem, bilo je moje rakijice i pive u ormarima, popi, spakuj ćeba, idi dalje. Evo vidi šta je učinio. Evo bio je dečko dole. Sve je to polupao 20.000 maraka sam dao. A ja sam ti čovjek koji imam 58 godina, 28 godina staža, ni penzije, ni plaće, ničega. Imam jednu ženu koja mi je ostranula dojku i ona nema nikakvih primanja. Ja se borim i živim. Neću biti lopo. Neću biti lopo. Ali da mi je naći ovog počinioca koji je ovo radio, ja bi ga nagradio. Pa što si mi to učinio, čovječe? Što si mi to učinio? Što nije spavao ovdje? Imaš i drva, imao si i šporec. Nema ni šporeta, ni kupaone. Bio je dečko da snimao. Nema ništa. Pa razbilo sat. Što ga nisu odnio, treba sat ovaj. Što ga nisu odnio, pa se poslužio. I šta sad? I kome se obratiti? Kome? Živi, pati. A ja vam velim, mi ovdje Miškovići imamo 1000 duluma zemlje u komadu. 24 Stričevića. I mi sad nemamo pravo doći na svoje. Jel viš da nemamo pravo doći na svoje? Ako netko može reći bilo što protiv ove iskrene Antine ispovijesti, onda uistinu nema nade za ovu zemlju. Uostalom, skoro svaka od 29 kuća ili ruševina ili poluruševina je devastirana. Ako ništa, razbijen je crijep na ono malo obnovljenih krovova u Kosovu. Evo vidite, imam ja ova dva mala pasića, ja dolazim, trenutno živim dole u Novoj Biloj, dolazim svaki dan, drugi dan, donosim im hranu. U ponedjeljak sam bio tu i jučer kad sam došao, imao sam ovo šta da vidim i onda sam pozvao i policiju i sve to. Znate li ko su vaši predstavnici u općinskom vijeću? Jel vi vlasnici razmišljate da napišete jedan dopis da se to raspravlja na općinskom vijeću? Jel vam nitko savjetovao da je to... Sada dalje korake ćemo poduzeti i vidjet ćemo što nam je činiti. U Kosovu je dobro oštećena i vikend kuća obitelji Radoš iz Viteza, ali i ona Vinka Miškovića, koji je također bio sasvim iskren. Poslije rata po obnovi kuće živio sam ovdje 3 godine. Djeca mala u školu nismo mogli izdržati tu, uz pomoć roditelja uspjeli smo sagraditi dole kuću u Staroj Biloj. Tako znači iselili smo se odavde. Bilo je pljački voća, sjeća se, ja to nisam prijavljivo policiji, 4 puta sam mi prijavljivali kuću. Zadnjih 4-5 godina ostavio sam otključano, u nedjelju sam bio tu, nije bilo ništa, jučer sam došao zateko stanje kako jest. Ja stvarno nijem komentara na ovo. Polupani prozori. Vidite sve iz priloženog, sve je polupano. Ja kažem, donacija je uradila ovo, hvala im. Živio sam tu 3-4 godine, ne znam točno koliko. Sad živim na drugom mjestu, ali to ne opravdava ovakav vandalizam. O šta vi i od koga sad očekujete? Ja ne očekujem puno jer znam da je teška situacija, ali očekujem da će ta naša vlast pokušati naći počinioca i spriječiti da se to ne desi u drugim mjestima. Mještani Kosova neće odustati ni po koju cijenu, ističu, od povratka u rodni kraj. Imaju pravo na to kad im to mogućnosti dozvole. Imaju pravo također, smatraju, na reagiranje nadležnih institucija vlasti. Imaju pravo, dodaju, i na samoorganiziranje i zaštitu svoje imovine, ali ističu, to ne bi dobro završilo. Zato takav scenarij treba spriječiti. Ostaje samo vidjeti tko će ovo ozbiljno shvatiti. Thank you.
da neko može...